Značenje posta jeste obožavanje Boga ostavljanjem jela, pića, telesnih uživanja od zore, prave do zalaska sunca. Obaveza svakom muslimanu je da čuva svoj post od stvari koje ga kvare, a to su hrana i piće i ono što potpada po to i što hrani telo, poput hranljivih inekcija, vađanje krvi i transfuzija, intimni odnos, direktna ejakulacija, masturbiranje i slično. Što se tiče mokrih snova, oni ne kvare post po jednoglasnom mišljenju učenjaka. Namjerno povraćanje, ako dođe do povraćanja nenamjerno, onda njegov post je ispravan. Zbog govora Božijeg poslanika mira spasnika i na njega, koga savlada povraćanje, ne mora to da nadoknađuje, ako to namjerno uradi, pokvario je. Hidžama i doniranje krvi. Koju potrebi da donira krv neka prekine post dok ne boravi u svom mestu jer to kvari post po koncenzusu učenjaka, kao i menstrualna ili postporođajna krv u bilo, kole, bilo kom delu dana čak i ako bi se desila da izađe pre zalaska sunca jedan minut kuradi nešto što kvari post nepoznavajući propis u zaboravu ili pod prisilom njegov post je validan osim mesečnog i postporođajnog ciklusa koji svakako to kvare. Doista post ima svoje obaveze i granice na koje trebamo paziti. Uzvišeni Bog kaže na kraju stiha koji govori o postu, to su Božje granice, pa ih nemojte prelaziti, tako Bog želi da pojasni njegove stihove ljudima kako bi oni bili bogobojasni.